Lijep pozdrav dragi gledatelji, vrijeme je za tjednu dozu lokalnog sporta. U današnjoj emisiji pogledajte. Inter došao do prve pobjede u 2018. godini i to nakon zaostatka od 2 gola. Rukometašice Zaprešića blistaju, stigle do pobjede u derbiju kola. Priča sa Zagrebačkog Zapada, nogometni klub Ponikve, kao spoj emocije sporta i profesionalizma. Najveći veteranski stolnoteniski turnir po 30. put održan u Zaprešiću. Novi travnjak za Inter od sljedeće sezone. Biće Mercedes, istaknuo je Vrbanović. Težak teren u Kranjčevićevoj ipak je izdržao derbi sredine tablice između Intera i Lokomotive. Nakon odličnog remija u Osijeku, Zaprešićani su ovoga puta otišli korak dalje i uzeli sva 3 boda u gostima. Lokomotiva koja je stigla u oslabljenom sastavu prosula je prednost od 2 pogotka, a Inter na kraju zasluženo slavio s 3:2. Sigurno da je fantastičan nakon 0-2, ali najbitnije da smo mi uzeli 3 boda koja su nam bila izuzetno bitna, jer smo morali upisati prvu pobjedu u ovome dijelu prvenstva u ovoj godini. Nakon dobro odrađenih priprema, početak nije bio onakav kakav smo se nadali, vjerojatno je uzrok i ovi tereni. Međutim, bitno je sad zbog sigurnosti da smo pobijeli pred vrlo bitnu utakmicu protiv Istre. Evo ga, ali treba prokomentirati ipak taj povratak utakmicu, nije baš da se često događa da Inter nakon što gubi da uspije na kraju pobijediti. Što vam se dogodilo na terenu da ste osjetili da možete pobijediti Lokomotiv? Pa dobro, ja mislim da od početka utakmice da smo igrali dobro samo, međutim dva prekida su nas, mislim jedan prekid i drugi je bio isto centar šut skupo koštala. Međutim u igri smo bili dominantni, Vukčić imao 2 šanse i to onako dosta dobre. I vidjeli smo da se s njima može igrati. Znali smo da moramo ostati u igri što duže jer je iza njih bio jako težak susret sa Dukom u polufinalu kupa. Mi smo igrali isto u sredinom tjedna u Osijeku, ali smo bili nekako svježiji, poletniji i znali smo samo da moramo biti blizu u drugom poluvremenu, da će ići stvaranje na našem liniju, tako se i desilo i mi smo sretni zbog toga. Zaprešićke rukometašice ostvarile su svoju 5. pobjedu u 6 odigranih utakmica u nastavku sezone. U susretu s Rudarom odigrali su solidno prvo i fantastično drugo poluvrijeme protiv drugoplasirane momčadi lige. U sljedećem kolu Zaprešićanke igraju protiv 10. plasiranog Rovinja. U 17. kolu druge lige Zapad, igračice Zaprešića suprotstavile su se vrlo jakoj ekipi Rudara iz Labina. Nakon početnog opipavanja snaga, u kojem se igralo gol za gol, Zaprešićanke prebacuju u višu brzinu te se odvajaju na 5 razlike. Ipak u samo nekoliko minuta gube stečeno vodstvo te na poluvrijeme odlaze s tek jednim golom prednosti, 18:17. U nastavku je viđen sličan scenarij sa jednom razlikom, što Zaprešićanke nakon novog odvajanja nisu protivniku dozvolili povratak u utakmicu, te na kraju uvjerljivo slavile sa 36:29. Na kraju je uvjerljiv zato jer smo se odlučili kockati i pokušati nešto sa jednom obranom koja ne priliči baš rukometnoj igri. Treba je to biti neki faktor iznenađenja, nije uspjelo. No, gledajte, imamo neke određene probleme, tako da smo s malom bojazni došli u Zaprešićnu utakmicu, ali mislili smo da imamo svoje šanse i nakon onog prvog povratka, početkom, krajem prvog poluvremena, bili smo tu negdje. Evo, na kraju se ispostavilo da nismo danas bili pravi, da su nam ključne igračice zakazale, što ja najbolje znam, vaši gledatelji malo teže i evo, nažalost, rezultat svega toga je zaslužena pobjeda Zaprešića. Više manje smo ispoštovali sve, ali u biti smo izdržali, jer smo prvo poluvrijeme imali, znači došli smo do 15:10. Na kraju je završilo 18:17 poluvrijeme, tu smo se već trebali odvojiti. Neću reći da nas je iznenadilo, mi vježbamo praktično cijelo vrijeme, s obzirom da su nam glavni šuteri Kika Pasarić i Mirna Vučković. Naravno da su se ekipe, znamo se već drugi dio je prvenstva, naravno da se svi orijentiraju na njih. I konstantno vježbamo na treningu tu igru zapravo 4:4. Međutim, u prvom poluvremenu poslije tih 15:10 su nam uspjeli jednom, 3 ili 4 lopte su nam uzeli. Praktično nismo ni puknuli po golu i zato je došlo do 18:17. Kažem, već smo se trebali, dobro smo igrali prvo poluvrijeme i trebali smo se odvojiti već prvo poluvrijeme.
Nakon što su Rudarke uspjele zaustaviti Kristinu Pasarić s 11 te Mirnu Vučković s 5 postignutih golova, u nastavku utakmice ukazala se Karla Vucić, koja je 5 od 6 svojih golova postigla u tom periodu. Sve je dobro pratila Monika Vandero-Humljan, također sa 6 golova. Bila je ovo najbolja predstava za Prešićanki ove sezone u kojoj nije bilo slabe karike. Složila bi se da nam je ovo najbolja utakmica ove sezone. Imali smo nekakve neriješene dugove, da to kažem, sa Rudarom. Pokazali smo zapravo danas tu jednu borbenost, čvrstoću obraniša cijele sezone pokušavamo dobiti. I ako recimo mislimo da nam to ne znači toliko za mjesto na tablici, nama je puno značilo, jer bar od kad sam ja tu nismo uspjeli dobiti Rudar, iako znamo da nisu bolja ekipa od nas. Iz razno raznih razloga i okolnosti smo svaki put gubili i evo ga, sada smo ih, ja mislim, stvarno nadigrali i zasluženo pobjedili. Ovim porazom Labinjanke su izgubile gotovo sve šanse u borbi za naslov, jer nedodirljiva Murvica 5 kola prije kraja prvenstva ima 7 bodova prednosti. Mi nismo ni imali ambiciju ući u prvu ligu ove godine zbog financijske konstrukcije. Ako se druge godine budu poklopile neke stvari na kojim radimo, onda će nam to biti cilj i imperativ. Za sada nam je najbitnije da stasa nam ta ekipa igračica koju imamo. Sljedeće godine nešto što je za nas bitno, za vas nije u Zagrebu, je da nemamo odlazaka na fakultet, sve nam ostaju, tako da evo, uz jednu malu rošadu i možda jedno pojačanje, onda ako se ta financijska konstrukcija poklopi, onda ćemo napast prvu ligu. Za Prešićanke se trenutno nalaze na 4. poziciji, s 2 boda za ostatka za 3. Zametom 2 i 4 boda za ostatka za Rudarom. Ovo nam je sad dalo zapravo motiv, poticaj i nadu da se možda i uspijemo izboriti za drugo mjesto. Znamo da prvi ne možemo biti. Mi idemo zapravo svaku utakmicu pobijediti, pa sad hoćemo li završiti drugi ili treći, ne znam. Imamo još neke neriješene dugove sa drugim ekipama. Mi ćemo pokušati sve dobiti. To nam je nekakav zacrtani cilj, pa ćemo vidjeti utakmicu po utakmicu. Moglo bi se do drugog mjesta. Mi smo zapravo kiksali ovdje sa Slogom. To nam je jedini, ja bih rekla, kiks u ovom dijelu prvenstva, međutim to je takva je utakmica bila, jel tako se je odvijala. Sada idemo Rovinju u goste, vidim da se zakuhalo dole, traži se zapravo s obzirom na prvu ligu i s obzirom na to da su legitimni kandidati za ispadanje Ivanić i Dugo Selo, onda se traži treći klub koji će vjerojatno u ovom raspletu gore, ako tako bude, vjerojatno će ispast. I treći klub, ja bih rekla, tu se jako zakuhalo, čak više nego gore. Gore je samo pitanje ko će biti drugi, treći ili četvrti. Na kojoj god poziciji završile prvenstvo, vidljiv je iskorak, jer su za Prešićanke već sad uvelike nadmašile prošlogodišnje 8. mjesto i borbu za opstanak. Zagrebačke Ponikve su polusezonu završile na prvom mjestu 4. nogometne lige Središte Zagreb. Ova momčad skriva i brojne druge sportske priče. Od direktora koji u svojim 60-ima trenira sa seniorima, navijača koji ih prati i na gostovanjima, pa sve do samog igračkog kadra koji je skrojen gotovo kompletno u zagrebačkom kvartu. Pogledajmo i poslušajmo dio njihove priče. Snaga, volje, sve je u glavi, pa tako. Svako nešto voli, jel? Tako ja volim to, volim ove Ponikve, volim klub, volim društvo, ove, to su moji prijatelji i treneri, i upravi, i treneri u omladinskom pogonu i tako. To je moj drugi dom, to je moj život. Ponikve su moja ljubav, moj život, uz sve, i to je onaj drugi dio života. Evo, nakon 5 godina treniranja, sad smo u borbi za 3. ligu, prvi smo u 4. ligi i evo, nadam se da će mi se, pa na neki način stvari san, da ću sa svojim ekipom ući u viši rang natjecanja za ovaj kvart, za ovaj dio grada, mislim da bi bio veliki uspjeh da igramo 3. hrvatsku nogometnu ligu. Zajedništvo, prijateljstvo veliko, što je najbitnije vjerojatno. U klubu smo više manje svi prijatelji, ne samo na terenu, nego izvan terena. I
tu dođe i do dobre atmosfere i rezultata, naravno. Već prošlo prvenstvo sve što pokazalo da neke naznake da bi to mogla biti dobra momčasa, napraviti dobar rezultat. Tako da smo prošlo prvenstvo završili na trećem mjestu, ali evo ove godine smo znači na polusezoni prvi. Osvojili smo 37 bodova od 45 mogućih i na korak smo do ulaska u treću ligu. Nadam se da ćemo tako ovoga nastaviti sa tim dobrim igrama i rezultatima u drugom dijelu prvenstva i da ćemo doći do zacrtanog cilja. Četiri, pet godina, oni su stvarno na svakoj utakmici takva ljubav, evo, rijetko ko može shvatiti, ono, i po kiši i po snijegu, na gostovanjima i koja su udaljena i po sat i pol vremena od Zagreba, oni se organiziraju, dolaze, navijaju, stvarno, evo, već smo sad navikli na tu podršku i čudno nam je ako ih nema na tribinama. Zapravo nismo to ni doživjeli, jednom su kasnili na utakmicu i baš nam je bilo gluho na tekmi, baš su, evo, ta navijačka strast za klubom i pogotovo ovako lokalnim, evo, nemam riječi, znači nam dosta njihova podrška. Drago nam je što su s nama. Volio bi da nas još više ljudi dođe pogled. Mislim da je ova ekipa to zaslužila svojim zalaganjem, rezultatima, jer smo dobra klapa, dobra sredina. I zato bi volio pozvati što više ljudi da dođu, da nas podrže u našem konačnom cilju koji je treća liga. Isuse Bože! Pa što se tiče negativnih strana, ne bih to ulazio. Poštujem taj navijački svijet, koliko njihov kodeks ponašanja može različit od naših koji smo igrači ili možda neka druga profesija u životu koji nismo iz tog svijeta. Jednostavno to njihov način izražava. Naravno da ne podržavam nasilje, to daleko od toga, ali što se tiče recimo pirotehnike i to, ako je to u granicama normale, da je ostaje na tribini, to nemam ništa osobno protiv toga, a naravno sve ostalo, svaki oblik nasilja, to treba osuditi. Mile Živčić, on je stvarno legenda kluba, čovjek ima svojih 65 godina i svaki trening odradi, ono, do prije još godinu dvije, pa mogu reći da je bio spremniji od nekih igrača. Stvarno jedan fenomen i to je, ne znam, je li ima uopće u Hrvatskoj neki čovjek sa toliko godina da ima toliko snage i da je stvarno, ono, radoholičar što se tiče nogometne igre. Ne znam, evo, i po minus 15 on s nama trenira, snijeg do koljena, ne odustaje, stvarno svaka čast i evo, primjer i uzor nama mlađima koji smo, ajmo reći, tek na početku nogometne karijere, praktički. Evo. Hvala ti puno. Nema njemu kraja, on je star kao moj otac, isto godište, ali evo, s nama je u pogonu. Mislim da je to, mi vjerujemo njima, igračima, oni nama i volimo klub. Živimo za taj klub i mislim da je to rezultat ovoga prvog mjesta. I naravno, dobar rad sa prvom momčadi, to zašto su zaslužni naši treneri, jel? Hrvoje Pipinić, to je naš Ferguson, zagrebački, jel? 10 godina, izvrstan trener, isto tako njegov pomoćnik Siniša Jozić. Mislim da je to dobitna kombinacija. Ja sam tu uz, ali zapravo oni su najzaslužniji zajedno s igračima za ovaj rezultat. Stolnoteniski klub Inker u subotu je održao jubilarni 30. memorijalni turnir Jožavo Grinc. Velik odaziv hrvatskih, ali i stranih prvoligaša ponovo je potvrdio ovaj turnir kao jedan od najdugovječnijih i najposjećenijih u Zaprešiću.
Turnir u spomen najboljem zaprešićkom stolnotenisaču ove godine okupio čak 75 igrača iz raznih dijelova Hrvatske, ali i susjednih zemalja. Imamo iz Slovenije igrače, evo iz Beograda je došla ekipa, Križevci, cijela Hrvatska. 14 ih je iz prve lige, stvarno je ono turnir ko nikad do sada. Evo. Kad se sjetite prvog turnira, ovo je 30. Kakva je promjena, kakav je odaziv? Promjena je u našim godinama, broj jedan, ali odaziv je fantastičan. Uvijek je bilo ono rado posjećen zaprešički turnir, gostoprimstvo je uvijek tu na prvom mjestu, sportski duh i tak, rekreacija uglavnom. Da. Kao i svake godine, grad Zaprešić podržao je organizaciju ovog jubilarnog turnira, a organizatori su pohvale dobili i od Hrvatskog stolnoteniskog saveza. Ne može svaki grad to organizirati, znači nije to svugdje jer morate imati ljude, morate imati dvoranu, morate imati opremu. Znači, grad Zaprešić je jedan od, čak bih rekao, rijetki koji to mogu u Hrvatskoj odraditi. Tu su suci, tu je sve ostalo, znači sjajan turnir. U 50 godina postojanja stolnoteniski klub Inker potvrdio je svoje mjesto u zaprešićkom sportu te iznjedrio mnoge vrhunske igrače. Danas je stanje u klubu i više nego zadovoljavajuće. Imamo podmladak, 20 i nešto djece, 6 momčadi imamo seniorski, veteranski koji se takmiče u ligama Sokaza. Svaki dan su treninzi u našoj dvorani, 24 sata smo slobodni, tako da stolni tenis pomalo, to je mali sport, ali zadovoljni smo s tim. Što se tiče amaterskog dijela, super, evo igramo prvu ligu, to je u stvari top onoga amaterskog sporta što postoji ovdje u gradu Zagrebu, a i u Hrvatskoj htio bih reći, a što se tiče državne lige, tu nemamo trenutno predstavnika što se tiče Zaprešića, ali evo, pomladak radi polako, pa će vidjeti, možda će doći neke nove generacije koje će nas naslijediti. Unatoč tome što kod nas ne spada u popularnije sportove, hrvatski stolnotenisači itekako su uspješni. Na razini Hrvatske muška ekipa nam je sam vrh Europe, što je danas postalo na našu žalost vrlo teško jer su počeli svi igrati stolni tenis. Cure su nam ove godine bile prošle 13. u Europi, tako da se i one drže. Tako da evo ga, radimo, savez je uspješan, poslovno uspješan, znači organizira velike svjetske turnire i to je jednostavno, stolni tenis je, budemo iskreni, tradicija Hrvatske države, mi smo tu 70 godina u vrhu svijeta. Dobra atmosfera i vrhunski igrači jedan su od razloga popularnosti ovog turnira, ističu organizatori. I to je uvijek ista grupacija ljudi, tako da znamo već koji su favoriti. Pa imamo šanse, evo tu je naš Stepan koji je zadnja tri turnira osvojio iz Zaprešića, igra prvu ligu, ali mada su mu došli konkurenti, njih 13-orica danas. Biće teško, da. Pa ima jako dobrih igrača, tako da ne bi ništa prognozirao. Možete izgubiti od svakoga, možete dobiti svakog, mislim da će biti jako zanimljivo. Domagoj Stepan na kraju je ostvario odlično drugo mjesto u seniorskoj skupini, dok su u starijim kategorijama Zaprešićani Zvonko Streha i Velimir Kalamir osvojili treća mjesta. Inter će sljedeće sezone domaće utakmice igrati na kvalitetnijem travnjaku. Radi se o investiciji Hrvatskog nogometnog saveza u vrijednosti od 3,5 milijuna kuna, koji se pridružuje i grad Zaprešić s dodatnih 2,5 milijuna. Novi travnjak trebao bi bitno unaprijediti kvalitetu utakmica koje se igraju u Zaprešiću za vrijeme loših vremenskih uvjeta. U prostorijama HNS-a ugovor su potpisali Branko Laljak, Željko Turk i Damir Vrbanović. Blato do koljena i nemoguć protok lopte trebao bi postati stvar prošlosti. Potpis koji je označio konačnu odluku o investiciji u rekonstrukciju zaprešićkog terena razveselio je Toplaka i kapetana Intera Tomislava Šarića. Ova 3-4 kola sad nastavka što smo odigrali najbolje pokazuju koliko je travnjak bitan, jer zaista puno teže igrati u nekim utakmicama, nije se ni dalo, to se neka improvizacija, na kraju krajeva treniramo na umjetnoj, pa ono, na dan utakmice treba nam malo da se priviknemo, tako da puno, to je stvarno veliki plus kad se to napravi. Opet korak više za Inter, počelo je sa tom umjetnom travom koja nam je isto puno pomogla, tako da klub napreduje svim segmentima, ja se iskreno nadam da smo i mi doprinijeli tome sa našom stabilnošću u prvoj ligi, tako da ja sam baš sretan zbog toga i stvarno dobra stvar. U zajedničko ulaganje ulazi HNS s gradom Zaprešićem, nakon odustajanja od izgradnje kampa Svetice. Moram reći da se radi o jednom specifičnoj vrsti travnjaka koji je, dakle, pomiješano sa hibridom,
koji se može puno bolje i kvalitetnije koristiti i održavati. Radi se o travnjaku, evo da pomognem onima koji malo znaju travnjaku, vrlo sličan kakav je Rujevica, za koju se misli i slažemo da je trenutno najbolji i najkvalitetniji travnjak u Hrvatskoj. Ponosan sam što je Gratište, je klub zapravo prvi potpisao ovakav ugovor među prvoligašnjim klubovima kad reč o HNL-u. Sigurno je da će ovaj projekat bitno doprinijeti razvoju nogometa u Zaprešiću, uz već naš izgrađen pomoćni teren s umjetnom travom. Ovo je daljni doprinos jasno razvoju sporta. Od velikog reprezentativnog kampa HNS je morao odustati, no Vrbanović je napomenuo kako su u pregovorima s investitorima za sličan projekt. Velikih planova imam. To što se desilo sa Sveticama, to je, evo, moramo reći, splet nesretnih okolnosti. Dovoljno smo mudri i odgovorni prema projektu da kažemo, ako nešto ne ide, bolje ga prekinuti nego forsirati nešto što nije postavljeno zdrave osnove. Mi s gradom Zagreb imamo vrlo, vrlo, vrlo korektne odnose. Mi smo se dogovorili džentlmenski da izlazimo iz projekta. Svetice će se preurediti u jedan novi sportsko-rekreacioni park i priča sa Sveticama je završena. Novac od Svetica ide upravo i za Zaprešić, i za Koprivnicu, i za Osijek i tako dalje. Izgradnja novih travnjaka najveće i najvažnije ulaganje u kvalitetu hrvatskog klubskog nogometa, koji bi već od sljedeće sezone trebao biti privlačniji publici. Osim naravno terena u Zaprešiću, koji će, odmah da mogu reći ekskluzivno, biti jedan od prvih terena koji će se raditi, radit će se obnova terena u Puli, obnova terena u Kranjčevićevoj, naravno Zaprešić, zatim dolazi teren u Koprivnici, Osijek koji je u jednoj rekonstrukciji malo većoj i gdje naravno sudjeluje klub sa svojim sredstvima, i naravno Vinkovci. Time bi doslovce, ako naravno graditelji, odnosno izvođači radova su u mogućnosti to izvesti paralelno, dobili situaciju da ćemo sljedeću prvenstvo igrati na novim travnjacima. Iako će novi travnjaci otvoriti mogućnost da se utakmice igraju i zimi, raspored prvenstva još se neće mijenjati. Zato je potrebno dodatno ulaganje u grijanje terena, za što hrvatski klubovi nemaju novca. Mi smo već pokrenuli inače inicijativu da razmislimo o tome da bi se prvenstvo igralo kontinuirano bez velike pauze. Vi znate, mnoge zemlje imaju jednu manju pauzu oko Božića i Nove godine, neki čak ni to, kao Englezi koji igraju doslovce praktički odmah poslije Nove godine. Ali upozoravam sve nas i sve vas koji to pratite, da su se vremena promijenila, klima se promijenila, okolnosti u kojima se igraju su se promijenile. Moramo biti jako pažljivi. Naravno da bi voljeli da tereni budu svi grijani, međutim to bitno poskupljuje projekte. Ako bi bili grijani, onda bi se doista moglo računati na produženje sezone. Izgradnja novih travnjaka počeće u svibnju po završetku prvenstva, dok će na novoj podlozi hrvatski klubovi igrati već iduće sezone. Stigli smo do kraja ovotjednih sportskih minuta. Pratite nas za tjedan dana u Novom Zicaru. Lijep pozdrav!